Evo, sve vas strašno pozdravljamo i zahvaljujemo se dolasku na ovu konferenciju za medije Hrvatskih suverenista. Vezano za temu Bleiburga. Naime, jučer smo dobili informaciju da je na nalog austrijskih pokrajinskih vlasti oskvrnjen spomenik hrvatskim vojnicima i civilima na Bleiburškom polju, odnosno da su uklonjeni dijelovi teksta kao i povijesni hrvatski grb. Ovo je poraz hrvatske diplomacije. Nikakvu reakciju nismo dobili od ministra vanjskih poslova Grlić Radmana. Nikakva prosvjedna nota. Ovo je poraz hrvatske diplomacije na svim poljima. Naime, radi se, što uvijek moramo imati na umu, o najvećem stratištu hrvatskog naroda u hrvatskoj povijesti. A to je Bleiburg i Bleiburško polje. I da se ovako što dogodi, a da hrvatska diplomacija ne reagira, je jednostavno neviđeno. Ovo je još jedan dokaz da ministar Grlić Radman nije dorastao svom zadatku. Naime, po čemu će ministar Grlić Radman i njegovi mandati ostati upamćeni? Možda po samo jednoj rečenici kada je više nespretno ili spretno izjavio, nego spretno izjavio da je Putin ratni zločinac, a sve ostalo što se tiče vanjske politike je zakazao u svakom pogledu. Spomenut ću samo nekoliko i sada aktualnih primjera. Izborni zakon u Bosni i Hercegovini unatoč njegovim naporima nije se izmijenio. Hrvati kao nacionalna manjina u Republici Srbiji unatoč potpisanom sporazumu između Hrvatske i Srbije još iz 2004. godine nemaju ni dan danas zajamčene mandate, te su se morali izboriti sami za svog zastupnika u Narodnoj skupštini. Istovremeno, veleposlanik koji je direktno odgovoran ministru vanjskih poslova Hidajet Biščević napada Hrvatsku zajednicu i njihove predstavnike u Republici Srbiji. Nije riješio niti jedno granično pitanje sa Republikom Srbijom, a znamo koliko ih ima, a 25 godina je prošlo od mirne reintegracije i kao šlag na tortu ovo jučerašnje oskrnjavanje spomenika na Bleiburškom polju i nikakve reakcije Ministarstva vanjskih poslova. Znači, čisti dokaz da ministar Grlić Radman jednostavno nije dorastao svom zadatku obavljanja svog posla i štićenja nacionalnih interesa Republike Hrvatske, posebice u međunarodnim okolnostima. Evo, više o ovome samom događaju i skidanju kako teksta, tako i navodno spornog povijesnog hrvatskog grba će reći kolega Marko Milanović Litre.